što to ima novoga vezano za projekt Hello, kakve su to velike vijesti, koji to projekti iz našeg okruženja dolaze na ovaj show, E to je sve tema ovog videa i mislim da će biti jako, jako zanimljivo. Pogotovo ako pratite projekt Hello, pogotovo ako pratite neke druge projekte koji su se možda, možda, aj da i ne znate, već prijavili na ovaj Killer Whale show, što ovaj show donosi cijeloj kripto zajednici. Bavit ćemo se s tim ovdje lagano u nastavku. Ako pratite kripto teme, kriptovalute, ako vas zanimaju ovakve teme, Slobodno se tu dolje pretplatite na ovaj kanal, pridružite se našoj maloj, a velikoj obitelji. A ako vas zanima onaj Premium sadržaj, kopanje, kripto istrage, što kupujemo, što prodajemo, kad kupujemo, kad prodajemo, po kojim cijenama se ulazi, po kojim cijenama se izlaze, koji projekti se pretražuju, koji projekti se već sada njuškaju za moguću investiciju tek sredinom ljeta, toliko smo koraka ispred. E onda se slobodno učlanite u ovaj kanal. Članovi kanala imaju otključan sav sadržaj. Ako vi imate neki projekt koji želite da istražimo svaku večer u live streamu možete napisati u chat neki vaš projekt i svi zajedno se bacamo na kripto istragu da vidimo da li to vrijedi, ne vrijedi i tako dalje. Međutim, nije tema ovog videa. Tema ovog videa je nešto drugo. Tema ovog videa je prvo ćemo krenuti, naravno, moramo krenuti nakon svih velikih vijesti koje smo ispratili vezano za, za projekt Hello. Pratimo ga nekoliko mjeseci i po nekoliko sati dnevno već sto puta ponovljena priča nećemo se ni ponavljati međutim mnoge velike vijesti smo mi predvidjeli puno puno toga smo znali unaprijed vidjeli unaprijed nanjušili u naprijed. i jednostavno to nam je dalo dovoljno sigurnosti da opušteno investiramo u ovaj projekt i naravno sada nam se sve to višestruko struko isplati. I onda se dogodi situacija onda se dogodi situacija recimo jučer velika velika vijest koju smo mi očekivali uh, koju sam ja već nedavno rekao da ja sumnjam da bi se to moglo dogoditi Anthony Scaramucci novi kit u Killer Whale show znači rade doslovno Shark Tank ali za kripto, a Anthony Scaramucci je jedan mega, mega igrač u Americi, proglašen je u top 100 na 70. mjestu najutjecajnijih ljudi u svijetu financija. U cijelom svijetu, na 70. mjestu u top 100, znači toliko je jak igrač. A uz to je na 47. mjestu na listi 100 najutjecajnijih ljudi u svijetu kripta. Čovjek kojeg je Donald Trump tio sada zaposliti da mu bude voditelj kampanje za komunikacije i tako dalje, znači ono, baš je jak, jak igrač. Čovjek koji stoji iza Skybridge Capitala, znači Venture Capital fond, jaki fondovi, znači ono, opaki igrači na sceni. Jedan takav čovjek jučer potpiše ugovor sa, uh, sa, Hello, sa Hello Labsom. Nakon što su doveli već Bitboy Kripta, Altcoin Daily, Sina od Snoop Doga koji će donijeti mas mas masa adoption, priča će se sigurno o tome, braća Altcoin Daily, Bitboy Kripto, još mislim da četiri kita trebaju objaviti njihova imena, još se ne zna ko su, sigurno će biti neki veliki jaki igrači. Znači, ovaj show će na kripto sceni donijeti jedan, jedno osvježenje jedno osvježenje, definitivno. I sada, mnogi projekti su se prijavili, mene je razveselila vijest jučer koji smo saznali, jedan projekt kojeg mi pratimo isto par mjeseci u dijelu kanala za članove, projekt za koji vjerujemo da će u glazbenoj industriji rasturiti, doslovno, projekt koji ima onako baš opasan utility i tako dalje, i jučer izađe vijest i oni su se prijavili na Killer Whale well Show. Tako da smo apsolutno svi happy koji smo i taj projekt ispratili na Kardanu, pogotovo Kardanu zajednica je masovna, masovna jedna zajednica. Pričamo o milionima ljudi. Kad kroz ovaj show ti ljudi saznaju za projekt, mislim da ćemo svi lagano se smješkati uskoro kroz par mjeseci. Međutim, što smo onda vidjeli? Prije par dana prijavio je se jedan projekt ovdje iz naše regije, kako vole reći ljudi, regi, regiona, Exiu. Znači, iz Slovenije, ja sam taj projekt već ovdje spominjao na kanalu Crypto Unity. Ekipa iz Crypto Unity, ja uopće nemam pojma kako su oni saznali za ovaj projekt, uh, prijavili su se i iskočila je tamo vijest da se Crypto Unity prijavio na Killer Whale Show. I sad ovo postaje, sad ovo postaje zanimljivo. Ja sam nedavno radio, sjećate se ovdje, ovaj, radio sam ovaj video o, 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 toj, o toj priči Crypto Unity i onda sam tamo to vam neće reći ovi koji, koji istražuju te projekte vaši omiljeni duhovni vođe na, oni inače pretražuju projekte koje ja spomenem ne zato da istraže taj projekt za vas nego samo da mu nađu grešku da mogu reći evo jure promovira uh, skem jure opet neki projekt gura evo opet neki jurim projekt i tako dalje oni vam neće reći uh, znači to nije bila jurina kripto istraga oni vam neće reći to nije video zato jer je Jure 10 dana, deset noći nije spavao. Oni vam neće reći da je ovdje negdje u tom videu od početka, od prve do posljednje sekunde stajala riječ oglas. Oni vam neće reći da je Jure rekao u tom videu da Jure osobno nikad neće investirati u, u projekte centraliziranih mjenjašnica, odnosno glupe je govoriti u trećem licu, znači oni vam nikad neće reći da sam ja rekao da neću nikad investirati. Ove godine sam rekao jedno u deset videa da me projekti, tokeni iza kojih stoje centralizirane menjažnice ne zanimaju ni tokeni ni koji ni počevši od Binance ovoga BNB-a pa do svih živih. Znači nema toga Boga koji će mene natjerati da jedan jedini dolar stavim u tokene iza koje stoje uh, centralne, uh, centralizirane menjažnice. I sada jedan ovakav projekt Napravio sam tu neku svoju recenziju, pričao sam samo sa aspekta zašto mislim da će ljudima biti zanimljivo masa adoption i tako dalje, na taj način od odlučavanja mjenjašnice, da će to ljudima biti simpa, da ćemo vidjeti što će tržište pokazati, kako će tržište reagirati kad se oni pojave, kako će to proći, jednostavno nije to neki regionalni projekt ipak oni pucaju da budu u svijetu, u vrhu, da li će ih svijet prihvatiti i tako dalje i onda je ekipa došla skem, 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 ono, idemo, ja gledam, što je ovo, jeste vi normalni? I onda sam išao pozvati u studio uh, ceo tog projekta da napravimo gostovanje, da čovjek, ja, ja, ja ne volim da, da mi neko tamo uh, kaže uh, nešto i da ja vjerujem svakome. Idem ja sam to istražiti, isto kao što vas uvijek pozivam kad vi vidite neki video ovdje na kanalu, pustite vi Juru. Napravite sami svoje istraživanje. Pustite Antu, Matu, Peru, Mirka i nemam pojma koga. Sami istražite. I onda sam rekao čovjeku, ajde dođi ti meni, malo me tamo gaze po kanalu, ovi, ovi veliki, veliki borci, ovi dolje iz kaljuže sa skrivenim nadimcima, skrivenim imenima, ajde dođi mi u studio. Budi mi gost, ne u studiju, nego ajmo napraviti Zoom intervju. Budi mi gost da vidimo ovaj, ko ste vi, što ste vi, što vi to radite i tako dalje. Znači, ja ne volim ovaj, zatvoriti priču sve dok je priča otvorena. Daj nam još informacija i tako dalje. I čovjek je došao, u, došao je kao gost kanala, e, tu pokazao je e, svoje lice, ime, prezime, ispričao je opet tu svoju priču, što oni to grade, kako oni to grade, u kojem pravcu žele ići. Danas, sutra, malo smo prokomentirali i tako dalje i njemu sam i u tom videu rekao svaka čast tebi i tom tvom projektu koji radiš, međutim ja i dalje neću investirati nikada u projekte uh, iza, iza kojih stoje centralizirane znači, mjenjačnice, tokene, kojine i tako dalje, jednostavno ne zanima me i tako dalje. I opet ljudi kažu... Jura nešto promovira. Tako da, nećemo se baviti s tim pol ljudima, nego sada ova informacija me i recimo oduševila. Uz toliko, uz skepse, uz toliko traženja dlake u jajetu, uz toliko, znači, uh, mi smo takva regija, jednostavno, region, region, XU, 20, koliko, 23, 24 milijuna ljudi, a mi ovdje funkcioniramo jednostavno na takav način, samo da susjedu crkne krava i normalno i očekivano je bilo da će svako tražiti dlaku u jajetu. Mislim da su tako tražili ljudi dlake u jajetu, projekt projektima kao što je Crypto.com, kao što je Binance, kao što je Uniswap, kao što je uh, PancakeSwap, kao što je uh, uh, Whitebit, uh, BitGet, uh, MaxC, bilo koji bilo koja mjenjažnica, sad nije važno, centralizirana ili decentralizirana, da smo išli češljati njihovu prvu godinu poslovanja ili drugu godinu poslovanja. Mislim da bi naišli na tisuće i tisuće grešaka, tisuće i tisuće loših stvari, tisuće i tisuće stvari za koje mi mislimo da su za red, flag i tako dalje. Međutim, vrijeme pokaže ko je spreman uvidjeti vlastite pogreške, ispravljati vlastite pogreške i na tom putu rasti, a ko je, ko je, ko je spreman... Uh, napraviti recimo uh, puno loših poteza, ne vidjeti svoje greške i poginuti na putu zbog svojih grešaka. Mjenjačnice su rasle, mjenjačnice su padale. Da li će ova mjenjačnica eksplodirat? Pa ko to zna, mo može preko sutra sve propast, razumijete, zbog nekih loših odluka. Međutim, vjerovati u svoju priču, vjerovati u svoju ideju, vjerovati u ono što radiš i prijaviti se na Killer Whale well Show. E zato treba imati, znate što ljudi, zato treba imati muda. Možemo slobodno se tako izraziti. Španjolci kažu kojones, kojones ili kako već. Znači, toliko vjeruješ u svoj projekt da si spreman staviti sa strane ove Balkance koji zbog dva pregleda više će reći što god treba i ti ideš face to face sa Antoni Skaramućijem, sa braćom Altcoin Daily, sa Bitboy Krypton, Čamp Medici, nemam pojma ko će sve biti kitovi, koliko će ih tamo biti posloženo, u NDO, i ti si toliko siguran u to što radiš da si spreman otići u LA, sjest na avion i doći ispred njih i reći Hi Shark, look, look this. Kužite? I zato evo, jedan, jedan plus od mene, jedan plus od mene. Vidjet ćemo onda koje će im greške oni naći i da li će im neke greške oni naći. Kužite? E, onda se karte zbrajaju. A ne kad smo mi rekao nešto, ovaj Pero Ante Mate rekao u Telegram grupi nešto, ovaj Đuro sa skrivenim minom, imenom rekao nešto na, na, na nekoj Facebook grupi, ili neki skriveni lik tamo sa skrivenim komentarom ispred nekog videa koji snima lik koji skriva svoj identitet nešto rekao, pa ajmo. Ovi ljudi su rekli doslovno ono, f off svima, mi idemo izgraditi nešto veliko. Da li će oni to izgraditi? Ja zaista ne znam. Kako će oni na tom putu se probijati? Ja zaista ne znam. Vi ste vidjeli uh, unatrag nekoliko godina ako ste duže, nekoliko kripto projekata ovdje uh, iz ovoga podnevlja i neki na Kardanu i mnogi drugi rade rovare, rovare godinama znači. Još nisu napravili velike stvari. Nitko ih nije stavio u svoja usta. Kužite? Znate zašto? Zato jer ih ja ne spominjem ovdje. Ja vam garantiram Odaberite koji god želite projekt koji nitko nije spominjao na sceni iz XU prostora, a da je taj projekt recimo 3-4 godine na sceni i dajte mi da ja napravim review, da ja nešto kažem o tom projektu, u roku 20 dana cijela scena će pričat i tom projektu tražiti greške, tražiti što ne valja, samo da mogu reći, eno, kripto teme opet gura neku skem priču. Kužite, tako da, ajmo mi to staviti po strani. Killer Whale show će biti brutalan show, ovo će biti brutalno velika priča. Ova ekipa poteze koje vuče, mi u dijelu kanala za članove pratimo satima svaki dan, mjesecima, satima dnevno ovaj projekt i znamo o čemu pričamo. Jednostavno, Nemojte molim vas shvatiti kao, niti kao financijski savjet, niti kao kripto savjet, i onaj mali disclosure što se kaže, projekt o kojem sad pričam, uh, projekt Killer Whale, uh, uh, iza kojeg stoji Hello Labs, uh, projekt, uh, taj projekt ima svoj token, token se zove Hello, ja sam osobno investirao veliki novac u token Hello, pa čisto da sad ne ispadne da ja guram neku svoju priču, ne mogu ja ni gurat nju jer je ona prevelika. To je već sad projekt 40, skoro 40 milijuna dolara Market cap, uh, preko 11.000, tisuća, 11 tisuća holdera i tako dalje i tako bliže. Znači, to je priča koju, koju pratimo. Međutim, stvari koje oni rade, danas je jedan avalanš, AVAX, znate za avalanš, projekti Stop 100. Danas je avalanš preko svog službenog naloga napisao, znači, da je uh, za Killer Wales kao jako dobar projekt. Jako dobar projekt. Da li mi možemo očekivati sutra da se tu neće prijavljivati samo brmble šitare i projekti za koje nikad nitko nije čuo, nego možemo očekivati sutra da će doći, nije pretjerivanje, jedan Charles Haskinson sa Kardanom, da će doći Gavey Wood, da će doći uh, neki, neki mega, mega igrači sa scene. Jer ova ekipa koja radi ovaj projekt, oni mi baš tako djeluju, baš mi tako dišu. Kad su oni mogli jednog skaramućija dogovoriti, skaramućija koji se dvoji s jedne strane, Uh, uh, da li ide sad u, u kampanju sa, sa, Donald Trumpom i preuzme cijelu priču oko kampanje, s druge strane mu je Killer Whale, on kaže ide nja u Killer Whales. Znači, opasni i jaki igrači su ušli u ovu priču, opaki igrači i zato respekt. Ja ne znam da li se još neki projekt ovdje sa Balkana prijavio, ovaj, kripto projekt na Killer Whale. Tako da ne želim sada reći respekt samo za kripto Unity, što su oni skupili muda i prijavili se. Ako postoji još neki projekt, ja se ispričavam onda se želim i vama reći face to face, momci i cure svaka vam čast. To znači vjerovat u svoju priču, to znači vjerovat u svoj projekt. Prijavit se negdje. Face to face i, i, i reći, idem sad to prezentirati pred 55 miliona ljudi. 55 miliona ljudi, znači pokriva. Ispričavam se, 65 milijuna ljudi pokriva uh, znači, ugovor koji su potpisali samo u Americi, uh, u toliko domaćinstava reklamiranje ovog šova, a 55 brojka je 55 država u koje imaju dogovoreno emitiranje šova po cijelom svijetu. Plus prodaje franšize, plus 24 sata ranije što će moći gledati svi gledatelji koji imaju uh, Hello Hello TV aplikaciju koja će uskoro biti prezentirana. Što znači da će cijela kripto zajednica koja na svom mobitelu ima Hello TV, da će moći 24 sata prije gledat emisiju nego što ona bude prikazana u cijelom svijetu. I dođe jedan projekt sa Balkana, mi smo mislili zaista da smo mi ono š u p a pa slovo k svijeta da smo tamo negdje na začelju i dođe jedan projekt među prvima se prijavi kaže evo mi ćemo doći, mi dolazimo u LA idemo mi vama pokazati što mi to radimo i zašto mi smo biti jedna od najvećih svjetskih minjašnica. Tako da, ljudi, respekt, moj naklon, možda poginu po putu, Možda poginu po putu, možda će im sutra neko iskopati, Skaramućić će im sutra reći ovaj, uh, nemam pojma, ovo što Balkan voli isticati kao uh, kako je to partnerstvo sa Lenovom, onda ovi kažu kakvo je to partnerstvo, onda ovi kažu mi to ne gledamo kao partnerstvo, red flag, ajde bježi iz studija. Može i to biti, kužite? Može ovaj reći, kao što je rekao ja, moj član, kao oni mogu mijenjati, mje, mogu mijenjati kontrakt, mogu poveći, povećavati broj i tako dalje. Onda su ovi moji išli pitati, provjeriti i tako dalje, pa su ovi lijepo odgovorili, nije istina, može se samo smanjivati. Znači, vi uvijek imate izbora u životu. Znači, vjerovati sebi svojim očima i svojim ušima i svom mozgu i svojoj kriptoistrazi, ili slušati svakog sljedećeg koji vam dođe sa nekom informacijom. Pa će vam ovaj reći, ovo je crno, ovo je bijelo, ovo je crno, ovo je bijelo, ovo je crno, ovo je bijelo. Vi što vi više znate? Pa, pa, otvorite oči pa vi pogledajte ili crno ili bijelo tako i to uopće ne guram projekt projekt kao projekt uh, me ne, ne zanima jedan posto na način da ću ja investirati jedan jedini svoj dolar u ovaj projekt bježim bježat ću definitivno od svih projekata iza kojih stoje minjašnice, ali to je moj osobni izbor. To je moj osobni izbor, ali nikad neću dati na sebe da neko gazi, da neko pljuca, da neko omalovažava, da neko krivi istinu i tako dalje. Možemo pričati samo o činjenicama. I zato još jednom, ljudi, respekt! Sretan put u LA i vidjet ćemo. Ja bi prvi, ja bi prvi volio da preživite, da, da, vam tamo upale zelena, zeleni plafon, da se upali i da kažu ovaj, idemo pustiti ove ljude dalje, ova ideja nam se sviđa. A Balkan ko Balkan, Balkan će uvijek srati. Vidimo se.